To jest prva tri mesta, treće mesto Dimitrij Anisimov, jedna simpatična ekipa iz Rusije koja nas je upoznala ovdje s ovim sportom, a vidjeli ste nešto podsjeća na one ulaske u krivinu kao Speedway kada smo nekada gledali ovdje u Jagodini. Drugo mesto Anton Brijev. I prvo mesto Viktor Kolnokov sa 2-0. Još jednom nagradimo aplauz ove hrabre momke. Samo 200 kubika, a vidjeli ste kako samo i kojom brzinom voze. I sada plasman klubova u trci broj